Na našem kanalu već prije 2 godine najavili smo da Srbija kreće u izgradnju nekoliko novih stadiona. Neki od tih stadiona već se počeli graditi, a kod nekih stadiona radovi se privode samome kraju. Jedan od takvih je Lagator u Loznici. Stadion u Loznici još nije dobio svoj službeni naziv, no mnogi su ga nazvali Lagator obzirom da se nalazi na istoimenoj lokaciji. Radovi na stadionu privode se samom kraju, a preostalo je još da se završi teren koji će posjedovati i grijanje. Riječ je o hibridnom travnjaku koji zadovoljava sve UEFA standarde, baš kao i cjelokupni stadion na kojemu će se moći igrati utakmice u najelitnijim UEFA-nim i FIFA-nim natjecanjima, kako klupskim tako i nacionalnim. Rušenje starog Lagatora krenulo je u ožujku 2021. godine, dok je izgradnja novog započela već u travnju te iste godine. U međuvremenu su izgrađene i nove pristupne ceste ka stadionu, tako da je pristup uvelike olakšan svim ljubiteljima nogometa. FK Loznica svoje domaće utakmice igra u okolici grada na stadionu Klupci, a na svoj novi stadion trebala bi se vratiti jako brzo. Otvorenje je planirano za 24. svibnja 2023. godine, kada bi se na ovom stadionu trebalo odigrati finale Kupa Srbije. Lagator posjeduje sve 4 tribine koje su podijeljene u 2 nivoa i od potpunosti su natkrivene, a travnjak će se obasjavati sa najmodernijom reflektorskom rasvjetom. Istočna i zapadna tribina posjeduju više redova tribina koje se postepeno umanjuju prema južnoj, odnosno sjevernoj tribini. Zapadna tribina ujedno je i centralna tribina ovog stadiona koja posjeduje preko 100 VIP sjedećih mjesta te moderne prostorije za TV kuće. Ispod istočne tribine smješten je pomoćni teren, a u neposrednoj blizini stadiona nalazi se i parking sa velikim brojem parking mjesta. Stadion neće posjedovati atletsku stazu, tako da će navijači moći uživati u utakmicama u neposrednoj blizini tribina sa samim travnjakom. Kapacitet stadiona je oko 8.500 sjedećih mjesta. Uskoro vam donosimo priču o stadionu u Leskovcu gdje se radovi također privode samome kraju.